U ratu protiv Hrvatske velikosrpski vojni vrh nije poštedio ni glavni hrvatski grad Zagreb. 16. rujna 1991. dva su zrakoplova u niskom letu ispalila 6 navođenih raketa na televizijski odašiljač na Sljemenu, prvi zagrebački objekt koji se našao na udaru jugozrakoplovstva. Bio je to početak mnogih zračnih uzbuna i terorističkih napada iz zraka koji su trebali zastrašiti Zagrepčane i slomiti im volju za otporom. Jugovojska je u to dramatično doba opće agresije vodila dvoličnu politiku. Svijetu je pokazivala svoju pomirljivost, dok je istodobno topništvom i zrakoplovima napadala naseljena mjesta kako bi pobila stanovništvo ili ga natjerala u izbjeglištvo. Pa ja mislim da će uskoro, da će neko zaustaviti te manijake. Već dan poslije prvoga napada na Zagreb, savezni sekretar za obranu Veljko Kadijević potpisao je u Igalu sporazum o prekidu vatre s predsjednicima Tuđmanom i Miloševićem. Bila je to najobičnija prijevara, jer su toga istoga 17. rujna jugozrakoplovi 48 puta preletjeli Zagreb. Napadnuti su sjeverni dio grada, područje Lučkoga, centar za obuku hrvatske vojske i ponovno odašiljač na Sljemenu. Život u skloništima postao je zagrebačka svakodnevica. Teroristički napadi izvedeni su i na druge hrvatske gradove i mjesta. U listopadu su raketirani čak i Banski dvori na Gornjem gradu u pokušaju zločinačkog atentata na predsjednika Tuđmana i njegove goste Stipu Mesića i Antu Markovića. Jugozrakoplovstvo nastavilo je svoje rušilačke akcije sve do primirja početkom 1992. ali je i samo pretrpjelo teške udarce. Smatra se da je izgubilo oko 120 zrakoplova, 40-ak samo u Vukovaru. Zagreb je još jedanput proživio teške trenutke. Tijekom oslobodilačke akcije Bljesak odmetnuti su Srbiju 2 dana na njegovo središte i ispalili više raketa sa zabranjenim kasetnim eksplozivnim sredstvima, takozvanim zvončićima. Cilj je bio ubiti što više civila. Poginulo je 8 ljudi, a više od 200 je ranjeno, među njima 19 djece. Taj barbarski čin odveo naredbodavca Milana Martića kao ratnog zločinca pred Haški sud. Bombardovali sve njihove gradove. I Sisak više puta, i Karlovac, i Zagreb,